Bog svima i dobrodošli u našu prvu epizodu podcasta. Danas smo s našom prvom gošćom Katarinom Bižanović. Katarina je još vrlo kratko studentica novinarstva na Sveučilištu u Zagrebu, a danas ćemo s njom razgovarati o njezinim iskustvima razmjene i o planovima za budućnost. Katarina, možeš nam se predstaviti? Pa evo, Bog Lucija. Hvala ti što si me ugostila u ovoj prvoj emisiji. Drago mi je da mogu ju otvoriti. Ja, evo, rekla si da završavam sad studij. Prije toga to ide? Pa, ide. Imam još obranu diplomskog rada koja je vrlo uskoro. Odijelo sam kupila, to je najspremnije. To je najbitnije. I zapravo 2 dana nakon toga letim u Atenu, u Grčku, jer tamo idem na stručnu praksu. Znači, imaš još vrlo malo vremena. Pa evo, uspjela sam izdvojiti vrijeme za tebe. Odlično. Dobro, reci nam, dakle, ti si već bila na studentskoj razmjeni u Španjolskoj, u Pamploni. Tako je, Pamplona je grad, pa rekla bih neke veličine Splita. Na sjeveru Španjolske, pokrajina Navarra, i bila sam znači, na sveučilištu Navarre. To je jedno privatno španjolsko sveučilište i nekako sam ga odabrala upravo zbog toga zato što je bio među recimo top 3 u području komunikacija u cijeloj Španjolskoj i meni je nekako bio bitan taj, ajmo reći, akademski faktor sveučilišta i da je sveučilište dobro, da mogu naučiti nešto novo što doma nemam toliko prilike. A opet španjolski sam donekle znala, tako da mi je to bila zapravo idealna onda prilika i za malo provježbati jezik i usavršiti jezične vještine. A nastavu si imala na španjolskom samo ili na engleskom? Pa, to je uvijek nezgodno pitanje sa španjolskom. Od 6 predmeta trebali su biti svi na engleskom, ali je jedan ipak bio na španjolskom. I u tom periodu, kada imamo 2 tjedna za zamjenu kolege, ja sam odlučila da ću slušati nastavu ta 2 tjedna, da vidim uopće da li mogu razumjeti. Dobro sam se snalazila, tako da sam odlučila ostati na tom predmetu i taj mi je predmet bio na španjolskom, ali imala sam najbolju ocjenu iz toga, 9,2 od 10. Onda odlično, vjerujem da si poboljšala jako španjolski, možeš nam nešto reći? Pa jesam i moram reći da mi je zapravo dosta pomoglo prije toga. Godinu dana prije toga sam se ja družila sa internacionalnim studentima iz Španjolske koji su bili u Zagrebu. Oni su bili moji Erasmus buddy i kod Španjolaca to ide tako da oni čim zaključe da imate neki određeni level španjolskog, oni se automatski prebacuju na to, što meni nije smetalo jer mi u tom trenutku to pomagalo. Tako da sam nekako sa njima pohvatala bila taj španjolski i uspjela ga na neki način savladat. I nakon toga, pa evo, sad sam se isto vratila s jednog putovanja iz Španjolske, engleski nisam koristila, tako da bih rekla da je to bilo uspješno. A koji su ti onda budući planovi? Odlazim u Atenu, ponovno na 5 mjeseci, ovaj put na stručnu praksu u kategoriji svježe diplomiranih. Da, tako da diplomirati moram ako želim ići na praksu. To nije pod upitnikom, nego je pod must have. Odlazim u jedan NGO, Hellenic Youth Participation. Oni se zapravo bave i radom sa lokalnom zajednicom i nekim neformalnim obrazovanjem, a moja ključna uloga je više vezana uz njihov visibility, odnosno vidljivost i PR same udruge, odnosno organizacije. I rekli su mi, ako budem imala želje i volje, da me mogu naučiti raditi i na nekim EU projektima. Pa nadam se da ću imati prilike savladati to. Pa jako zanimljivo, to bi ti sigurno bilo jako korisno. Pa da. A kako to da si odlučila u Atenu? Zašto baš Atena nakon Španjolske? Pa ja sam na praksu ponovno zapravo htjela ići u Španjolsku. Prije svega Sevilju, jer dok sam bila na Erasmusu posjetila sam Sevilju i mene je Sevilja baš bacila s nogu, ali nekako sve što sam pronalazila nije odgovaralo ili meni, ono što oni nude, ili ja nisam nekako svrstavala, imala dobru podlogu za njihove kriterije, tako da sam sa velikom žalošću morala otpisati tu Sevilju.
I nakon toga sam bila kao, joj Bože, gdje ću ići, šta ću. Tako da sam onda zapravo jedan dan otvorila sam Erasmus internet stranicu i bila sam kao, ok, idem prolistati što ima, šta se nudi na prve 2-3 stranice. I ima zapravo dosta stvari koje se nude baš za područje novinarstva i PR-a, ali nekako sam se pronašla sa moje vrijednosti da se poklapaju sa vrijednostima ove organizacije u Grčkoj. Pa eto, tako sam se onda odlučila za to, a i nije... A i lijepo je vidjeti zapravo neku drugu isto kulturu. Tako je. Kako ti ide znanje grčkog? Ne ide. Nisam nikad grčko učila. Danas sam imala prvu lekciju grčkog jezika online sa svojim učiteljem Dimitrisom. Evo, pozdrav Dimitris. Strah me tog alfabeta. Ali evo, rekao je da čim se savlada alfabet, da je onda sve zapravo vrlo basic i vrlo lagano. Mislim, ne znam ništa reći osim kalimera, kalispera. Pa i to je početak. A dođeš na aerodrom, tako je. To ćeš prvo reći. Dobro, imaš li možda nekakav savjet za druge studente, za naše gledatelje, slušatelje, ljude koji nas prate po društvenim mrežama? Misliš li da je to nešto što bi zaista se trebali ljudi odvažiti ili je to više nekako dodatno? Što je tebi to donijelo? Pa mislim da je Erasmus svakako iskustvo koje je vrijedno. Evo, ja kad sam se vratila nakon razmjene, stvarno sam imala još isto veću želju otići negdje van. Mislim da pomaže ljudima dosta da se osamostale, pogotovo studenti koji i dalje žive s roditeljima tijekom studija i to je mi onda nekako prvi korak da se maknu iz tog roditeljskog gnijezda, da žive sami i da usavrše jezične vještine, da se prilagode tom nekoj multikulturalnosti. A i svakako ako idete na praksu, imate priliku zapravo nešto raditi i uvježbati svoju struku i vidjeti kako to funkcionira negdje vani i mislim da isto dobro dođe možda za otvaranje puteva nadalje. Dobro, jako zanimljivo. Rekla si da ideš kao svježe diplomirani, odnosno isto tako volimo to reći recent graduate. Mogu li to samo, dakle, stariji studenti, oni koji su već na samom kraju studija ili je to otvoreno i za možda preddiplomski studij ili kako? Pa na praksu mogu ići i studenti koji trenutno studiraju. Samo to isto naravno onda ovisi sve zapravo u dogovoru sa vašim sveučilištem, fakultetem i profesorima. Kad je riječ o klasičnoj razmjeni, klasičnoj odlazak na studijski boravak, mislim to je puno lakše ići zbog toga što semestre provodite vani, tamo slušate predmete i normalno ih polažete, ono će vam se priznati. Kod prakse je tako da vi idete negdje raditi, vi ne slušate kolegije i onda tu može biti zavisi od fakulteta do fakulteta, mislim ne problemi, nego mislim bit će malo ipak možda teže položiti ili neke predmete ili se dogovoriti s profesorima, tako da ne znam, po meni je možda najbolje ili na apsolventskim godinama ili uzeti godinu pauzirati, pa sad tu potičem ljude na pauziranje školovanja ili stvarno evo nakon studija, zato što se može iskoristiti do 12 mjeseci. Odlično, ti ostaješ? Ja ostajem 5, zato jer sam već određeni dio mjeseci potrošila na studijski boravak u Španjolskoj, a budući da je na istoj razini, onda se to zbraja jedno sa drugime. Znači vraćaš nam se u veljači? Negdje sredinom ožujka. Znači produžuješ svoj boravak? Produžujem. Jesi već bila u Grčkoj? Jesam, ali samo na jedan dan. Bila sam u Tesaloniku, da. Dobro, sad ćeš onda malo produbiti to znanje i grčkog jezika i, vjerujem, kulture, hrane. Pa da, a mislim, ipak je to i balkanska zemlja, tako da možda će mi oni kulturom i ponašanjem i nekim običajima biti slični nego što smo bili Španjolci. Ali mislim da će mi taj jezični biti najizazovniji, jer sam u Španjolskoj ipak nešto znala i nisam se osjećala toliko izgubljeno, a sad ćemo vidjeti. Ali praksa ti je na engleskom? Praksa je na engleskom, da. I to je vrlo važno da si razjasnite sa budućim poslodavcima, pogotovo ako se ide u te neke zemlje u kojima se možda očekujete da znate njihov jezik. Preporučujem da provjerite na kojem je jeziku praksa. Dobro, znači vraćaš se s novim jezikom, s novim iskustvom.
Dobro, možeš li sad možda objasniti našim pratiteljima koja je procedura same prijave na praksu, kako to ide, tko nalazi poslodavca, jesi li to ti, rekla si da si već malo i pretraživala nešto, kako izgleda cijeli proces? Pa, mislim da procedura zavisi i od sveučilišta do sveučilišta. Na nekim sveučilištima možete bilo kad pokucati u ured za međunarodnu suradnju i reći mi ja želim ići na praksu. Konkretno za slučaj Zagreba je točno propisano u kojem periodu se možete prijavljivati. Vrlo je slično kao kod prijave za studijski boravak, znači prilikom prijave morate poslati životopis koji je napisan u Europasu, zatim motivacijsko pismo, potvrdu znanja o engleskom ili nekom drugom stranom jeziku. Kod slučaja prakse morate imati acceptance letter, znači zapravo jedan dokument u koji je potpisan od strane vašeg poslodavca, da ste vi primljeni. I tu još idu onda preslike ocjena i slične stvari. A što se tiče pronalaska posla, opet kod prakse je takav slučaj da se vi nekako tu glavna odgovorna osoba, jer ju pronalazite sami. Nije kao kod slučaja studijskog boravka da imamo sklopljene ugovore između fakulteta i da biramo, već ovdje imamo veću dozu odgovornosti, ali i veću dozu slobode. Tako da onda stvarno možemo odabrati u koju zemlju želimo ići, koji grad, je li to javna firma, je li to privatno poduzeće. Mislim da za određene ljude koji ne znaju od kud krenut je Erasmus Intern možda najbolja platforma za to, jer unutar nje stoje oglasi od poslodavaca, ali se može i filtrirati ta tražilica, možete upisati područje rada koje vas zanima, može se upisati zemlja u koju se želi ići i onda se prema tome također pretražuju poslovi. Ja sam bila našla tako svoju praksu, ali također znam i neke svoje prijatelje koji su se zapravo sami javljali nekim poslodavcima, ako već znaju od prije nešto gdje bi željeli ići raditi ili čak ako ne znaju, a ne pronalaze nešto prihvatljivo na tim stranicama, da su zapravo bili sami googlali, pretraživali i našli neke potencijalne poslodavce i na taj način im se javljali, znači poslali im direktno javnu, odnosno otvorenu molbu, objasnili im da se to radi o Erasmus praksi i na taj način su znali zapravo dobiti posao. Evo, još za kraj smo pripremili Katarini jednu kratku rečenicu. Ako ne sad, znači sigurno kad se vrati. Katarina, možeš li nam reći ja sam Katarina, a vi pratite Erasmus podcast? Mene Katarina che para conoscite to Erasmus podcast. Ništa, želim ti puno sreće, želim ti tvoju grčku avanturu, možda i vjenčanje. I sretno. Hvala.